prioriteti su sigurno ostvaranje dobrih i kvalitetnih uvjeta za investicije u Republici Hrvatskoj, dugoročnu stabilnost što se tiče svih zakonskih okvira, dakle od poreznih pa do svih drugih potrebitih lakših pristupanja svim investicijama za koje smo danas vidjeli da postoje volja, postoje snaga, postoje financijske mogućnosti i mislim da ukoliko, a vidim da vlada u tom segmentu zajedno sa Ministarstvom turizma će sve učiniti i na neki način je na početku mandata krenula i u poreznu reformu i sve one druge zakonske okvire koje ćemo do kraja sljedeće godine gledati iznivelirati, dakle i sve uvjete stvoriti da za što lakši, što protočniji, što kvalitetniji pristup u što kraćem vremenu da dođe kao što će sljedeće godine doći do 800 milijuna investicija, 200 milijuna eura u investicije javnog sektora, a 600 milijuna cirka u privatnom sektoru, otvorit će se 40 hotela. To je dobar signal da se nastavlja investicije. Booking je dobar, dakle jedno optimistično okruženje u turističkom segmentu. Most of the mentioned issues, yes, there are existing problems. However, it is always the opportunity sides. As Croatia is a developing destination, now especially in this specific period where security is becoming an issue, Croatia has a great potential to develop. And when we are a little bit mentioning these burdens, problems, I think we are forgetting the opportunities that region is offering. So I think we have to be more loud when we are mentioning what Croatia has a potential. Kad su me pitali šta bih ja poželio ministru, ja sam rekao šta ja bih poželio od ministra. I molio bih ga da vrati linije koje smo nekad imali u prometnoj povezanosti komunikaciji Lošinja sa ostalim svijetom. Žalosno je da je za vrijeme Italije Lošinj bio povezan i sa Venecijom, i sa Pulom, i sa Rijekom, i sa Zadrom, i sa Riminim, sa svim mogućim katamaranima, hidrogliserima, Bog te pita čime. Za vrijeme Jugoslavije smo imali marinu, hidroglisere za Veneciju, bili smo povezani Pula, Zadar, Rijeka, sad nemamo ništa. Mislim da je to tragedija i da na tom pravcu mora nešto napraviti.